Dobro večer, dragi prijatelji. Gledam vas i mislim da među vama ima mnogo pogrbljenih pretplatnika. I zato je moj zadatak ispraviti vaša leđa. Nažalost, ne mogu dotaknuti vaša leđa svakog pojedinačno i dodati u vaše kralješke dijelić. Zdravlja. Zato približite se svojim YouTube prijemnicima, stavite ruke na ekrane i zajedno danas počinjemo vježbu kako bismo se napokon riješili pogrbljenosti. Kako ćemo to učiniti? Stvar je u tome, prijatelji, da djelujući na mišiće vlastitog tijela možemo poboljšati svoje zdravlje, odnosno stanje svog držanja. Naime, pogledajte, danas će nas zanimati najduži mišić leđa. Ili okostalni mišić, evo ova dva mišića. I naravno nećemo zaobići ni romboidni mišić. A također i njezinu vjernu saveznicu trapezni mišić. Upravo ti mišići omogućit će vam kraljevsko držanje. Ali prijatelji, nećemo puno pričati. Vrijeme vani je lijepo, zato nećemo trošiti vrijeme na razgovore. Odmah ćemo započeti s treningom. I danas pomoći će mi provesti ovaj set vježbi za obnovu naše kralježnice i uklanjanje pogrbljenosti. Moj vjerni pratitelj Valek, Fitness akademski. Dakle, prijatelji, da bismo započeli vježbu, trebamo zauzeti vodoravni položaj izravno na podu. Valjak postavljamo na sljedeći način. Tako da se nalazi blizu vaše glave. Stavljamo na njega svoje dlanove. Bez ustručavanja. I počinjemo podizati laktove prema gore i spuštati ih. Podignite i spustite. Podignite i spustite. Takvih napravite 10 ponavljanja. Pri tome glava leži na podu. Evo, podigli ste, spustili ste. Ovdje vi radite 2 seta po 10 ponavljanja. Nakon što ste napravili ove pokrete, maknite valjak u stranu i počnite raditi posebnu vježbu. Ona je statička, ali jako dobro poboljšava pokretljivost vašeg prsnog dijela kralježnice i tjera ga da se ispravlja u suprotnom smjeru od onoga na koji je navikao. Dakle, prijatelji, ovdje postoje 2 razine težine. Prva, teža. To je kada stavite ruke na laktove, a bradu stavite na svoje dlanove. I ovako. Samo ležite, opuštate se, a pritom dolazi do prekomjernog opružanja u prsnom dijelu kralježnice. Druga varijanta, lakša, je kada stavite šaku na šaku. Na vrh stavite bradu i također u tom položaju provodite svoje slobodno vrijeme 1 do 2 minute. Zatim se ponovno vraćamo našem početnom valjku. Ponovno ga stavljamo ispred sebe. Također, čelo nam je oslonjeno. I sada počinjemo raditi pokrete rukama prema naprijed. Ispravljamo ih. I povlačimo ih prema sebi natrag. Naprijed i natrag. Pri tome su laktovi u krajnjem položaju. Ovdje se trudimo podići što više prema gore. Radimo pokrete naprijed i natrag. Ovdje također radimo 2 serije po 10 ponavljanja. Nakon toga ponovno sklanjamo valjak u stranu. I opet zauzimamo naš položaj za povećanje pokretljivosti kralježnice. Dakle, vidite, kombiniramo opterećenje mišića s obnovom pokretljivosti i fleksibilnosti naše kralježnice. Ili u ovom položaju, da. Tko još ne može na laktovima? Započnite s ovim. Zatim postupno. Povećavat ćete amplitudu. Dakle, prijatelji, nakon toga naš vjerni valjak nam opet pomaže. Steći savršeno držanje. Sada je naša glava podignuta. I ponavljamo pokret. Ponovno podižemo laktove prema gore,
ali sada nam glava više ne dodiruje pod. Ona je podignuta. Oslanjamo se dlanovima na valjak i podižemo laktove prema gore. Trudimo se maksimalno podići laktove prema gore i lopatice također maksimalno spojiti. Na taj način sa svakim ponavljanjem jačamo trapezne i romboidne mišiće, a kako smo još i glavu podigli, dodatno vam dajemo opterećenje. Zajedno s nama, s vama. Na dugi leđni mišić i na iliakostalni mišić, koji smo zajedno vidjeli. Na slikama ste ih samo vidjeli, ali uskoro ćete ih vidjeti i u ogledalu, ako se pogledate sa leđa. Nitko nije vidio te mišiće na vama. Uskoro će narasti i pojaviti se. Dakle, prijatelji, dalje, kao što ste već pretpostavili, imamo fazu. Faza opuštanja i povećanja fleksibilnosti kralježnice uz pomoć ove poze. Takozvana poza odmora. Odmorili ste se. Prošle su 2 minute. Pa to je internet. Ovdje vrijeme brzo prolazi. Samo sam ušao pogledati recept za pire. A već je u biti jutro. Već gledam 10. epizodu serije do kraja. Eto tako vas internet uvlači. Umjesto toga treba raditi ovu vježbu. Bavite se svakakvim glupostima. Gledajte dalje. Evo, sada ste podigli glavu. Povucite prema sebi. Ispravili ste ruke. Povukli ste, ispravili. I ovdje također. Kada povlačite ruke prema sebi, trudite se maksimalno podići laktove prema gore. A ovdje ste ispravili ruke. Podigli ste ruke gore. Ispravili ste ruke. Ruke su ravne. Vidite? Pažljivo pogledajte još jednom. Jeste li primijetili koliko su ruke ravne? Jeste li ikada u životu vidjeli tako ravne ruke? Sad znate. Eto. I sada naši mišići postaju sve jači. I jači. Kralježnica je sve fleksibilnija i zdravija. Elastične sveze omogućuju kralježnici nevjerojatne pokrete. Mišići upravljaju našim zglobovima bez umora. Samo se pune krvlju sa svakim ponavljanjem. Dakle. I na kraju naravno, evo, opet. Odmaramo. Čekamo. Napokon bi već moglo početi lijepo vrijeme, da krenemo u juriš. A stalno kiše. Snijeg. Eto je to. Eto, to je sve, prijatelji. Evo, i s vama smo napravili set vježbi će vaša leđa učiniti. Zdravima. Vječno mlad. Nesavitljiva. Bi. Nepogroblje, naravno. I tako, prijatelji. Pa onda, pišite pisma. Adresu znate, u komentarima. Stavite lajkove. Znate gdje. Tamo ima baš takav znak. Gore. Na njega treba pritisnuti. Ako vam se svidjelo da izrazite svoju empatiju prema meni i prema informacijama koje pružam, a također izražavam zahvalnost svim svojim gledateljima i šaljem srdačan pozdrav. Pozdrav! Do novih emisija, dragi prijatelji. Pišite pisma, lajkajte, pišite komentare, bavimo se sportom. Arrivederci.